životne priče, umjetnost, sloboda, uspjeh. Podcast S. Radio Sarajevo. Dobro došli još jedan podcast s Tomom. Naš današnji gost za fantastičnu temu koja je jako aktuelna. Ne može biti kompetentniji nego što jeste. Naš današnji gost je akademik Muris Spahić doktor geografskih nauka i bivši šef ocijeka za geografiju na Prirodnom matematičkom fakultetu univerziteta u Sarajevu u više navrata. I u jednom navratu dekan fakulteta i više puta prodekan za nastavu i nauku. <laughs> Odlično. Kada se ukuca u Google vaše ime, nađe se da ste citirani, da radite radove, da se tako borite za neke stvari za koje, za koje drugi ili nemaju vremena ili ne žele. Od momenta kada sam prestao da budem u radnom odnosu po prirodnim zakonima, odlaskom u penziju, sebi sam rekao da neću biti u mirovini i da završim neke poslove koje u to vrijeme zbog obaveza u na naučnom radu nisam imao prilike ni mogućnosti da tu uradim. To je prva stavka koja me vodila da i dalje nastavim da radim. Drugo jeste svi naučnici koji su duboko ušli u naučno istraživački rad, oni zapravo i nikad i ne prestanu se time baviti jer sve što je oko njih a posebno ako je to iz prirodne oblasti onda to je objekat i predmet zanimanja najviše istraživačkih radnika i u tom kontekstu ja nisam prestao da se bavim ovim i ima još nešto najuzvišeniji zapravo ljudski domet je se spoznati prirodu njene zakone i i to nikad ne može prestati zato je ta ljubav meni nije samo radi nauke kao nauka za nauku već zbog toga da se spoznaju prirodni zakoni i zakonomjernosti da bismo se zapravo mi lakše prilagodili prirodnoj sredini i da ne bude kontradikcije ili suprostavljanja prema našem okolišu. Što mi ne radimo i na jednom od ovdašnjih ekoloških protesta u Sarajevu je bio izvješen jedan transparent. Na tom transparentno je pisalo Da citiram Bez šuma i rijeka nema nam lijeka Koliko su ugrožene Bosansko-Hercegovačke rijeke Koliko su ugrožene naši vodni potencijali Odnosno Samim tim i dostupnost pitke vode Za sve građane Bosne i Hercegovine Iako je tema našeg podcasta vodosna u kantonu Sarajevo Koliko nam nema ni rijeka ni lijeka Ono što narod kaže Kao narodna izreka Ili što Neko u momentu srimuje nešto, oko toga bi se ipak trebalo zapitati šta to znači. U ovom kontekstu sve te izreke bi trebalo protumačiti njihovo značenje i njima se prilagoditi, odnosno drugim riječima vidjeti šta one ono znači. Ja kažem da su to zapravo aksijomi ili stavovi koje ne treba dokazivati, već treba objašnjavati. I u ovom kontekstu ovdje se radi o dva zapravo nivoa što bi se kazalo uzajamni veza i odnosa između šuma i voda. Šume su zapravo katalizator za vode na zemlji. Jer zapamtit ćemo ovo da sva voda koja ulazi u kružne cikluse, ona se zapravo i obnavlja. Ako je prljiva voda, onda prljačina ne može se Ovaj, ispariti, niti je biljke mogu propustiti u sistemu tra, ovaj, transpiracije. I u ovom kontekstu da navedem samo nekoliko primjera pa će nam biti zapravo jasno uzajemni odnos šuma i voda. Naime, šume e, transpirišu ogromnu količinu vodi. Jedan, na primjer, hektar visoke drvenaste vegetacije prosječno u toku jednog vedrog sunčanog dana transpiriše negdje oko 40 tona vode, jedan hektar. Znači 40 tona, to je 40.000 litara. Ako se to uzme u razmatranje, onda ćemo shvatiti koliko jedna šuma, na primjer jednog kompleksa, evo u slučaju Igmana, Pjelašnice ili na primjer ovaj Trebevića, koliko vrši eva po transpiraciju vode. I u tom kontekstu moramo posmatrati isto tako da šume svojim korijenskim sistemom drže izdanske pozemne vode blizu topografskih površina iz razloga što one uh, u svojim životnim procesima koriste vodu. Sljedeće je na primjer da ako posjećemo jedan hektar šume da mi, znači jedan posto te šume ona zapravo smanjuje doticaj voda po površini oko 2%. I naravno, ovdje moramo dodati da šume u isto vrijeme vrše katalizaciju zraka, pa na primjer, jedan hektar šume izvrši prometovanje zraka i naravno, oslobađajući čisti zrak u atmosferu, da može živjeti oko 30 ljudi u 30 osoba. Znači, to su im poznati rezultati, odnosno pokazatelji, koji govori u izajamnim vezama i odnosima između voda i šumi. Ali vi ste rekli, um, parafrazirat ću vas, u jednom od mnogom intervjua za medije, a, rekli ste da žao mi je što prirodnim resursima upravljaju oni koji misle da znaju prirodne procese. I, i njima je profit glavni cilj, ne misleći o kvalitetu prirodne sredine o kojoj ste upravo govorili i, i o što je izuzetno važno, o sredini u kojoj žive i koju će morati ostaviti pokoljenjima. Šta ćemo mi ostaviti pokoljenjima? Ja bih rekao ovdje da sve dolazi iz neznanja. Imaju u geoekološkim problemima dva momenta proučavanja životne sredine ili jednostavno ja kažem prirodi. Oni koji znaju, pa iz, iz znanja nešto uradi. I oni koji ne znaju, pa uradi iz neznanja. Ovo kad se uradi iz znanja, onda se to uradi sa dobrim analizama. Pa se vidi zapravo da li će to i koliko će štetiti, na primjer, uništavanje jednog geokompleksa drugom geokompleksu. Ili jedne geokomponente drugoj geokomponente. A ima i oni koji samo žude za profitom i nije briga Šta će biti sa prirodnim resursima koji su tu oko nas. I u ovom kontekstu mi možemo svašta uraditi našem okruženju, ali zemlja zna kako to će vratiti nama. I u tom kontekstu treba imati u vidu, odnosno treba spoznati prirodu i prirodne zakon te smo kako rekao da bi zapravo mi znali upravljati sa prirodom. A sama riječ upravljanja meni se plaho i ne sviđa. Upravo iz ovog razloga što njom upravljaju i nezalice. Možda mi možemo upravljati sobom. Ako bi upravljali sobom, onda bi možda imali bolji odnos prema prirodi. Pa nekad ne znamo ni prema sebi upravljati, jer često griješimo. I na greškama se učimo. Ako prirode, ako griješimo, onda su to dugotrajni procesi dok se isprave greške. S obzirom na vaše ogromno iskustvo, koliko vas iznenađuju ili ne iznenađuju rezultati jedne javne ankete istraživanja na portalu radio sarajevo.ba gdje je skoro 55% građana Sarajeva nezadovoljno vodosnabdjevanjem u glavnom gradu. Odnosno, uzbojavam da bi situacija mogla biti teža u nekoj daljoj perspektivi. Kako to komentirate? Šta, šta vidite kao ključne uzroke takvoga, rekao bih, lošeg stanja? Ja ću vas ovdje početiti da sam dva ili tri puta držao javni diskurs upravo zašto Sarajevo nema vodi. To se nama javilo predno šest godina. Možda i osam godina. I neki su rekli kad Sarajevo leži zapravo na vodi. I to se slaži. I u ovom kontekstu ja bi rekao sljedeći. Vodovodna mreža Sarajeva je veoma dotrajala. I malo malo mi zapravo nemamo vode, a to je za stanovnike Sarajeva najpogubniji posao u toplijem periodu godine. Naravno, kad nemate vode, mi smo svi nervozni Vodovodnu mrežu bi trebalo rekonstruisati do te mjere da na nekim područjima trebalo izgraditi novu. Ne smatram da bi ovu trebalo uništavati, ali trebalo bi praviti novu isto kao kad imate put pa pored puta pravite autoput. A ostaje i autoput kad se napravi, ali ostaje i put. Pa u ovom slučaju ova mreža postojeća koja je, jest, ona bi je trebala da bude dok se ne napravi nova mreža. E, prema nekim podacima, e, ova mreža koja je dosta dotrajala u Sarajevu, posebno mreža prema svakom potrošaču koja bi se trebala zamijeniti, one gube negdje oko 30% voda koji se transportuju iz Sarajevskog polja prema potrošačima. To kad preračunate, to vam je zapravo jedan srednje veliki tok čiste vode. A na taj način gubiti vodu, to je veoma velika, veliki grijeh, između ostalog. A s druge strane, zapravo mi tu vodu ne dobivamo, niti s njom upravljamo u tom kontekstu. Rekli ste srednji tok čiste vode, međutim, um, učesnici ovog istraživanja ili javne ankete na portalu Radio radiosarajevo.ba u aprilu mjesecu 2024. godine su izrazili sumnju i u kvalitetu vode koja nam dolazi i um, izra, izrazili su bojazni, da li su te bojazni osnovane, kakvu mi vodu pijemo i Zašto, su, zašto zašto je ovako visok procenat, visok procenat a, ljudi koji su izrazili bojazan da voda nije dobre kvalitete e, ono što stanovnici primjećuju trebalo bi krenuti za tom informacijom pa to sve provjeriti dakle to bi trebali da rade vodovodi i kanalizacija koji su zaduženi za to ali ja ću vam sad ovdje generalno reći naravno ja te podatke nemam ali do tih podataka se može doći na indirektan način kada se sagleda odakle se te vode u sarajevskom polju skupljaju onda će nama biti sve jasno jer ne zaboravite da ove zone iz kojih se hidrološke zone iz kojih se sarajevo snadbijeva vodom odnosno sarajevsko polje pripadaju iz zaleđene sa južne strane Igmanovi Bjelašice. Ali isto tako pripadaju jednom dijelu i Treskavice zbog toga što taj sistem, ovaj morfološki sistem trenira željeznica. A sve to se ovaj, ulazi u vodozaštnu zonu Sarajskog polja. Ovdje ja moram ovaj, isaći da su ovdje dvije geološke strukture. Jedna geološka struktura je Sarajevsko polje, koja je zapravo kvartarna, akumulacijona, ovaj, nanosna, što bi se kazalo, ravnica, u, u kojoj se akumuliraju uh, vode intergranularne poroznosti ili takozvani podzemne vode u pjesima i šljunkovima. A s druge strane imamo igman i bjelašnicu koji su geološki izgrađeni od srednje trijarskih krećnjaka koji su izuzetno popucali i to je zapravo kraški prostor. U tom kraškom prostoru postoje velika, veliki ponori koji se veoma često pomenju u, i u literaturi, ali se pomenju i u elaboratima, odnosno projektima. To su sitniški sitniška vrela ili ponori, zatim to je ponor Do pa je to, na primjer, ponor ovaj, Hrasnički stan, Veliko polje. Sve je to, to je ono što se zna, veliki, ogromni ponori. Međutim, vi ovdje moramo imati u vidu da ovaj prostor Bilašnice Igmana nema površinskih tokova i onda se zapitamo kud 2000 mm padavina u toku godine ode, a nema površinskog toka. Jednostavan je odgovor. Sve ode u podzemlje, to je kosito i rešeto i sve to se procjeđuje kroz Igman i Bilašnicu i izlazi u podnožju Igmana u obliku izvora i vela, od kojih je jedno najveće, najvećih stvari vrela rijeke Bosne. Zatim Semizo Bunar i Redon, sad Bačevo i ostalo. I sve se to infiltira ponovo u Sarajevskom polju, a u Sarajevskom polju nalazi se prva i druga vodozaštna zona, koje e, crpe vodu za, i, inače za, ovaj, kako se zove, za vodostabljivanje Sarajeva. U tom, a sad, s druge strane, moramo imati na umu, da ova zaleđena Igmana i Bilaštice u novije vrijeme je toliko devastirana, je toliko napadnuta od uh, onih koji gradi, znači od onih građevinara, što bi se kazali, koji sijeku u šumu, pa smanjuju transpiraciju, evaporaciju i tako dalje, a s druge strane, Sarajevski kanton je proglasio Babin Do da nije više vodozaštna zona treća nego da je to hidrološko područje. Što to znači? Ja A to mislim. znači je dato to područje da se može devastirati. A ne shvatajući da u to područje, odnosno u ovo može doći ova voda, odnosno dolazi ta voda, pa je nam je onda i ovdje jasno još nešto, da nekad kad sam bio student i kad sam vodio studente posle ja na terensku, na terensku nastavu u relu Bosne, da govorim po podzemnim i krškim vodama, nije bilo table da ta voda nije za piće, međutim ta tabla sad stoji da voda nije za piće, pa nam je jasno zapravo u čemu je problem. Ovdje je, oko ovoga, je bila organizovana jedna tematska rasprava na Skupštini kantona Sarajevo, ja sam učestvo u toj raspravi, bio sam pozvan. Epilog te rasprave je bilo da su uzme, uzeli od mene adresu, da me zovnu da onda radimo na tom projektu zajedno međutim ja više nikad nisam bio pozvan na to od toga ima vremena godina i pol dana evo, evo prilike da ih podsjetimo na, na ono što je važno e, samo u vezi, u vezi ovoga konkretno Babin do izgradnje ipak i švicarska i austrija ulažu u skijališta i u turizam e, ja sam mišljenja da bi se moglo naći rješenje koje bi bilo prihvatljivo i za struku koju vi zastupate i, i koje je bilo prihvatljivo za građane Sarajeva, a opet da razvijamo turizam. Ne možemo sad ostaviti te planine neiskorištene gdje griješimo. Da, ili smo već toliko pogriješili da nam nema nazad. Ja ovdje nisam govorio i nisam ja protivnik razvoja turizma. Međutim, turizam ide rug u podruku sa ži čistom životnom sredinom, a ne sa zagađenom. Kad je o ovom riječ, moram vas posjetiti na sljedeći. Ja nisam ni protiv ovaj, razvoja turizma na onaj način kako je to bilo urađeno 1984. godine gdje se vodila ja strogo pažnja i račun koliko je opterećen, turističko opterećenje tih prostora da ne bi došlo upravo do ovoga o čemu govorimo. I tamo je bilo projektovano nekoliko hotela koji su bili svi svedeni u jednu kanalizacionalnu mrežu koja je išla dalje prema ovaj sarajevskom ustvari prema sarajevu i u tom kontekstu ne može se govoriti o takvoj ovaj eh, problemu turističkog razvoja na štetu ovaj životne sredini i samo još nekoliko ovaj, napomena ja ovdje govorim zašto se dozvolilo da se na igmanoj Bilašnici uh, devastira toliko šumi, da se devastira toliko prostora i da se izgrade toliki objekti koji nemaju nikakve veze sa planskim uklopljavanjem u postojeću morfološku strukturu bilašnici. A veliki broj turista odnosno veliki broj građana i veliko fizičko opterećenje ljudima stvara probleme između osalog i ove o kojima govorimo, a to su hidroekološki problemi u Sarajevskom polju. Malo prije ste spomenuli 1984. koja nam je svima u dobrom sjećanju, jer tada je Sarajevo izašlo na mapu svijeta i tada smo se predstavili i svojim znanjem i emocijom i strukom i svi su bili uključeni. Um, kako se po vama danas upravlja snabdjevanjem vodom u Sarajevu i u Bosni i Hercegovini, jer um, nije li malo i paradoks da građani zemlje sa jednim od najvećih vodnih potencijala u Europi, definitivno najvećim u regionu, brinu za dostupnost pitke vode? Ovdje je, po mene, problem jednostavan. Ako se vrši prenamjena, nekad definisani hidrološki zona ili vodozasnih zona, onda se na tome trebalo raditi. A ne da se pre, prena, vrši prenamjena ...hidroloških zona u stanogradnju. I to je zapravo suština odgovora. Ne može me niko ubijediti da 30 hektara iz ovaj, jedne zone mi pretvaramo u građevinski prostor. A da pri tome nemamo nikakvog odgovora šta će se desiti ako se to desi. A evo sad smo svjedoci, malo prije me pitate zašto smo, kakvu vodu pijemo. To treba pitati one koji se bave analizama vode, a ja neću ovdje da nagađam, ali bi trebalo njih osloboditi da o tome kažu. Na fonu vaše izjave profita i da upravljaju oni koji ne znaju koliko je sjeća šume i neplanska gradnja, ali okupacija vodnih potencijala projektima mini hidroelektrana. Koliko, koliko to utječe da ćemo možda sve češće gledati suhe slavine. Mi inače. Vodama ne gazdujemo odnosno ne poklama i onima pažnju koju bi trebali pokloniti iz razloga što voda život znači. I u tom kontekstu mi moramo imati veliki obzir prema vodi vodom i vodnim sistemima jer ne smijemo se zavaravati da su oni beskonačni i da oni mogu izdržati ogroman broj stanovnika, a pod vakim djelovanjem. Naravno, ja ovdje moram napomenuti da količine zaliha voda na zemlji su dovoljne za daleko, daleko veći broj stanovnika, ali pod uvjetom da se o njima pravilno gazduje. Da napomenemo ovdje. Kakvo je zapravo gazdovanje kod nas i šta mi oko toga radimo? Najvišću primjer ti mini hidroelektrana koje su rak hrana za vodne sisteme ili za riječne sisteme. Da bi se napravio, napravila jedna mini hidroelektrana na uzdužnom profilu ravnomjernog pada. Mora se voda ucijeviti, dakle uvesti u cijevi i presjeći taj dio uzdužnog profila Riješene doline negdje oko deseta kilometara. Ako vi ovaj, uzmete u obračun da smo mi u Bosni napravili preko stotinu ti mini hidroelektrana i hvala Bogu da, da je to već donesen zakon da ih više neće ni biti. Vi kad pomnožite sto sa deset km u prosjeku to vam je hiljadu km vodenih tokova koji zapravo nema jer vi kad uzmete izbacite dio vodenog vode iz vodenog toka na udružnom profilu onda vi zapravo nemate vodenog toka takvog koji jest i koji se razvija po strogo prirodnim zakonima i zakonomjernosti. U ovom kontekstu ja ovaj, govorim da i veoma često na to ovaj, upozoravam da voda u cijevima nije voda iz rijeke. Jer ona ne vrši reaciju sa e, zrakom i prema tome ona ne živi kao hidrosistem. Već je ona zapravo cijeli sistem, a ne je cjelovit, Jer cijelo i cjelovito nije identično. I u tom kontekstu svi oni koji pričaju da su i mini hidroelektrane naša budućnost ili da su to zapravo alternative za ove velike hidroenergetske potencijale se varaju. I kod ovoga potrebno je napomenuti da tajkuni koji to radi, oni to rade radi sebe, znači uzurpatori su to. Jer oni zapravo što rade, mi kao građani praćamo struju, tarifu i ustavu tarifu plaćamo za ovaj, alternativnu energiju. I ste ta akumulacija alternativne, znači sve ovaj, ovaj, alternativne energije se akumulira i daju se krediti tim uzorpatorima da oni prave te mini hidroelektrane, kad ih naprave onda vraćaju električnu energiju nama u ponovo, ali po skupljoj cijeni. Zamislite koji je to Ovaj sistem korupcije bio ustoličen. Sada smo, sada smo naučili i struka kaže da imamo korupciju kada se govori o rijekama. Sada smo naučili da su tajkuni i uzurpatori napravili to radi sebe, ne radi nas. Jako zanimljiva tema, tema životno važna. Gledali ste još jedan podcast s Tomom. Do sljedećeg gledanja i slušanja. Podcast s. Radio S. s a r a س ت ا o